I pored toga i obećanja predsjednika Republike prilikom posete rudarskom basenu Kolubara da će ovaj predlog biti usvojen, do toga još uvijek nije došlo. To ne znači da smo mi od tog predloga odustali, naprotiv. S obzirom, kao što ste rekli, da se očekuju izmjene i dopune Zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju krajem mjeseca ili početkom novembra, a vezano za usklađivanje penzija, mi smo se obratili predsjedniku Republike 16. septembra ove godine i podsjetili ga na obećanje koje je dao prilikom posete rudarskom basenu i da je ovo prilika da dato obećanje i ispuni. Juče smo dobili odgovor, što je za mene malo čudno, od Ministarstva financija, potpisano od strane ministra financija Siniše Malog, da je naš dopis koji su oni dobili prosljeđen nadležnom ministarstvu za rad koje je zaduženo za penzijski sistem. Što ono kaže naš narod, brigo moja pređi na drugoga. Mi smo očekivali konkretan odgovor od generalnog sekretarijata predsjednika Republike, s obzirom da je on i u vreme kad je bio premijer obećavao da će penali biti ukinuti, da je obećavao i kao predsjednik države da će to biti ukinuti, jer mi smatramo da je to nepravda prema ljudima koji su radili 40 godina, a zbog toga što nemaju 65 budu kažnjavani doživotno. Ovaj dopis koji je prosljeđen od strane Ministarstva financija i upućen Ministarstvu za rad i zapošljavanje, mi ćemo čekati odgovor do kraja ovog mjeseca. Ukoliko nemamo bilo kakav odgovor od strane ministarstva, a praksa je da se ne dobijaju odgovori, nego se sve naše inicijative, da tako kažem po znakom navoda, razvodnjavaju, mi ćemo se ponovo obratiti generalnom sekretarijatu, odnosno predsjedniku Republike, i tražiti odgovor po našem zahtjevu šta je urađeno kada je u pitanju ukidanje penala shodno zakonu o penzijskom i invalidskom osiguranju.